Mi razgovarat ćemo sa riječkim gradonačelnikom gospodinom Vojkom Obersnelom. Gospodine Obersnel, dobro vam večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Ajmo se odmah nadovezati na prilog. Kako komentirate da HDZ se ne misli ispričati za optužbe sve dok novac ne bude vraćen u gradski proračun? Pa gledajte, takvu reakciju HDZ-a sam i očekivao, iako mi nije jasno o kojem novcu i o kojem vraćanju novca u gradski proračun pričaju. A kako komentirate izjavu Danka Švorinića, predsjednika Liste za Rijeku, kaže ko je jamio, jamio je. Ovaj slučaj pokazuje da neke osobe ne odgovaraju za svoje čini. Pa kada bi Hrvatska bila uređena pravna država, onda bi gospodin Švorinić odgovarao za svoje riječi, jer je to uvreda pravosuđa, ali daleko smo mi od pravne države i uređene države. No možete li nam onda vi reći, je li slučaj Tržnice čist? Što se dogodilo? Otkud zapravo razlog za pokretanje i afere i istrage? Pa mislim da svi oni koji prate riječku političku situaciju znaju da su riječke tržnice nešto što se periodički pojavljuje već gotovo 20-ak godina u dnevno političkim pričama u gradu Rijeci. Za mene je iznenađenje bilo što je uopće taj postupak pokrenut nakon toliko priča i nakon toliko bezuspješnih pokušaja. Činjenica je da s obzirom na sve ono što se dešavalo u Hrvatskoj je vrlo lako za pretpostaviti da kada bi na ovoj priči o riječkim tržnicama postojala i najmanja sumnja da je nešto učinjeno mimo zakona, da bi onda to bilo sankcionirano još davnih 90-ih godina. Prema tome, za mene je to apsolutno zaključena priča. Za mene tu apsolutno nema ničeg što bi bilo protuzakonito, a najapsurdnije u cijeloj toj priči da je optužnica dignuta, odnosno kaznena prijava dignuta protiv mene, koji sam radio na fakultetu kada je sklopljen prvi ugovor sa riječkim tržnicama. HDZ se često pozivao na slučaj Tržnice i zbog toga optuživao vas i grad Rijeku kao jedan od najkorumpiranijih gradova. Hoće li sad te prozivke prestati? Što mislite? Pa ne vjerujem da će prestati, dakle to smo imali prilike čuti i od najviših dužnosnika HDZ-a. Sada gospođa Kosor traži obrazloženje kako se to u Rijeci mogu novci trošiti nenamjenski. Moj odgovor je uvijek isti, jednako kao primjerice u Zadru ili u Crikvenici gdje je na vlasti HDZ. Osim toga, mislim da ima krive i loše pravne savjetnike, jer ako ćemo i govoriti o eventualno nekakvoj odgovornosti zbog nenamjenskog trošenja novaca komunalne naknade, onda je Zakonom o komunalnom gospodarstvu to utvrđeno kao prekršaj, a ne kao kazneno djelo. Kad smo gospođe Kosor, što kažete da je Slavko Linić utjecao na policiju i da je zato optužnica odbačena? I kako komentirate to da je optužba baš sad pred izbore odbačena, da se ponovno ta tema zatvorila? Pa gledajte, ja bih osobno bio puno sretniji da se ta tema zatvorila drugi dan nakon što je otvorena. Ja sam prvi dan nakon što sam saznao za kaznenu prijavu vrlo jasno rekao da nikada u životu nisam nikome pogodovao niti mu omogućio stjecanje neke neopravdane koristi, pa tako jasno i tržnicama Rijeka. Zašto je Državnom odvjetništvu trebalo 20 mjeseci da potvrdi moje riječi, ja to stvarno ne znam. Dakle, meni bi sigurno odgovaralo da se to desilo pred godinu dana ili pred 6 mjeseci. Ja sam u čitavom tom razdoblju u više navrata upozoravao na činjenicu da ne znam razlog zašto to toliko dugo traje, zašto se je mogao, dakle, u tom istražnoj proceduri završiti primjerice slučaj Spice u kojem je trebalo se kupiti na desetke tisuća stranica stručnih argumentacija, a ovaj jedan relativno jednostavni predmet je trajao tako dugo. Dakle, ja na to odgovor nemam, a s druge strane teško je za očekivati da bilo tko pojedinačno može imati takav presudan utjecaj na državno odvjetništvo. Na kraju krajeva ne radi se samo o odluci glavnog državnog odvjetnika, nego ovdje konkretno na odluci državnog odvjetništva u Osijeku gdje je slučaj prebačen iz Rijeke. Hoćete li vi što poduzeti s obzirom na optužbe? Pa ja nemam u stvari što za poduzimati. Dakle, meni nije nikakva osobna satisfakcija da pojedinačno tužim aktere
za koje procjenjujem da su u stvari inicirali pokretanje ove kaznene prijave protiv mene, a malo se osjećam čudno da tužim državu, jer jedino bih mogao tužiti državu koja je de facto putem policijske uprave protiv mene pokrenula kaznenu prijavu, jer bi to značilo da bih eventualno na kraju naplatio neku štetu od ljudi koji su bili dobrim dijelom sa mnom optuženi u toj aferi, s obzirom da očekujem promjenu vlasti nakon izbora. Dotaknut ćemo se još jedne teme. Evo danas je na portalu Rijeka danas objavljen naslov Vojko Obersnel spavač HDZ-a. I sve to na temu plaže Ploče. Hoće li plaža Ploče ići u koncesiju? Hoće li građani plaćati dolazak na plažu? Pa gledajte, prije svega moram reći da je portal Rijeka danas jedan stranački pamflet, tako da je vrlo upitno uopće da li razgovarati i odgovarati na ono što se tamo pojavljuje. Dakle, prije svega ja sam pokrenuo e-konzultacije kako bi dobio odgovor od građana Rijeke da li žele koncesiju i kakvu koncesiju žele na plaži Rijeka, na plaži Ploče. Potpuno je neutemeljeno, znači da je održavanje plaže Ploče neodrživo. Dakle, plažu Ploče će održavati grad Rijeka kao što održava i druge plaže u gradu i godišnje se na održavanja plaža potroši negdje oko 2.600.000 kuna. Ono što je predmet koncesije ili što bi trebao biti predmet koncesije su sadržaji na plaži Ploče. Dakle, suncobrani, ležaljke, pedaline, sandoline, veća ugostiteljska ponuda. To nije posao gradske uprave. Dakle, neće grad kupovati ležaljke, suncobrane, zapošljavati dodatne ljude koji će voditi računa o tome. To je čista poduzetnička djelatnost. Građanima je omogućeno da putem ankete na stranicama gdje su objavljene e-konzultacije odluče da li žele da se naplaćuje ulaz u plažu pa onda koriste plažnu opremu besplatno, ili će ulaz na plažu biti besplatan, što znači da svatko može doći sa svojim ručnikom, a onaj ko želi platiti suncobran ili ležaljku, taj će posebno platiti suncobran ili ležaljku. Primjerice, tako funkcionira plaža Zlatni rat na otoku Bolu i niko se protiv toga ne buni. Dakle, apsolutno nije intencija da se naplaćuje ulaz u plažu, ali kakav model koncesije građani Rijeke žele, to je ono što im je omogućeno upravo kroz ove e-konzultacije. Kad bi mogli dobiti odgovor na to? Pa kao što to i piše tamo, početkom iduće godine, odnosno točnije 2. siječnja, bit će objavljeni rezultati ankete i ti rezultati ankete će biti ispoštovani za pripremu plaže za sljedeću sezonu kupanja. Evo, s ovim i završavamo.